a na ručku po tradiciji nudio se bakalar s pasuticama, maneštra sa slancen i fritule. Delicije je pravila obitelj Marić, općinski djelatnici i volonteri. Je oko 400-500 porcija. Ovo je već petu godinu, je tradicionalno. U podne na badnjak. Radnom danu unatoč odazvalo se 400-tinjak ljudi. U Domu mladih oprostili su se sa godinom na izmoku, te uz tradicionalna nemrsna jela, piće i razgovor zajednički proslavili dolazak Božića i pripremili se za dolazak nove 2014. godine. Cilj je da na neki način ispratimo godinu na izmaku, da uđemo u blagdane kroz ovu uvodnu manifestaciju i da svi zajedno popričamo o onome što u proteklom razdoblju je bilo dobro, ono što bi trebalo popraviti i da dogovorimo načine na koji da nam sljedeća godina bude sretnija i uspješnija. Ležerno druženje u krugu obitelji, prijatelja i sumještana odlično su prihvatili i sami žitelji. Odlično, odlično. Super je. Super. Da. Obitelji. Sve u redu. Super, ne problema. To je u oči Božića. I svaku godinu je tako. Dolazite svake godine. Svake godine. I za, kad se je već općina potrudila, zašto mi bimo odustali? Kad je ona to se napravila prema tome. Prelijepo, prelijepo. Uvijek je, ali danas je posebno. Ovdje je uvijek, evo, vlada jedna dobra atmosfera. Jedno istinsko druženje uz glazbenu pratnju, uz tradicionalna nemrsna jela. Evo, prilika je ovo da se na kraju godine doista svi zajedno podružimo i hvala mojim sugrađanima. Velik broj okupljenih mještana u blagdansko raspoloženje uveo Davor Terzić.